أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kreinla. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Doista svaka zahvala pripada uzvišom Allahu tebareke ve taala, salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu minik Muhammeda, alihi salatu ve selam, njegovu časnu porodcu, njegove uzor te ashave i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažna braćo, poštovani sestre, uvaženi gledatelji, nastavljamo sa našim programom Zimske škole Islama. Kako zima ističe, tako i mi privodimo kraju ovaj svoj blagoslovljeni projekat. Nadamo se, inšallah, da ćemo do kraja ove sedmice, eventualno ponedjeljak i utorak sljedeće sedmice, uspjeti okončati zacrtani program. Od večeras počinjemo sa novim predmetom, nakon što smo obradili ono što smo zacrtali iz predmeta fikha, nakon što smo prokomentarisali hadise iz poglavlja edeba, etike kod imama Buhari iz njegove vjerodostojne zbirke hadisa. Večeras, ako Bog da, počinjemo sa prvim uvodnim predavanjem iz akide. Rekli smo, ako Bog da, da ćemo komentarisati šest imanskih šarta spomenuti u hadisu Džibrila alejhi salatu vesselam. Prije nego počnemo, svakako nekoliko napomena, a prije nego počnemo svakako komentarisati spomenuti hadis, imat ćemo jedno, dva ili tri uvodna predavanja, kao što smo imali uvodna predavanja u fikhu, imali smo uvodna predavanja u hadisu gdje smo govorili o obaveznosti našoj prema Božijem poslaniku i njegovom sunnetu, govorili smo o imamu Buhari, govorili smo o njegovom sahihu, isto tako ćemo, ako Bog da, malo govoriti uvodni nekoliko napomena vezanih za akidu, islamsko vjerovanje. Prije toga, velik broj braći i sestara pitao nas je i postavljao je pitanja, neko privatno, nekom putem e-maila, neko privatno na mobitel, a neki su čak i putem Facebooka pitali za ispit vezano za hadis, predmet hadis. Kada je u pitanju fik, ništa. Znači, sve što smo kazali u onim časovima, inšala bizna, ulazi u program ispita. Kad su u pitanju hadisi, pitali su dosta puta da li se moraju hadisi učiti na pamet. Mislim da je preteško tražiti za ovaj prvi stepen islama i kurs islama da se hadisi uče na pamet, ali definitivno treba hadise nekoliko puta pročitati kako bi se razumjelo njihovo značenje i naučiti komentar kojeg smo mi spomenuli, znači za sve hadise. I mi smo dosta puta ubacivali određene propise i dodatke vezano za određena poglavlja. Sve što je rečeno u komentaru, sve, ako Bog da, potpada pod ispit. Hadisi se ne moraju učiti na pamet, ali svakako se treba znati njihovo značenje, jer će sigurno biti pitanja koja će doći na osnovu samog teksta hadisa kod imama Buhari. Tako da, nastavljamo sa apelima, učite, učite. Pitanja sigurno bit će lahka u smislu tehnički, samo će imat ćemo opciju da ili ne. Pitanja će biti lahka za odgovoriti u kontekstu tehnologije da ili ne, ali će sigurno pitanja biti poteška, tako da oni koji planiraju da idu na umru, a čuo sam da neki već i spremaju pasoše, tako da onda trebate dosta učiti. Rekli smo da večeras počinjemo, ako bude, sa predmetom akideta. Uzeli smo sebi kao jedan temelj da prokomentarišemo šest imanskih šarta. Svakako, vidjet ćemo sutra, ako Bog da, donijet ćemo neki 30 knjiga iz akide. Veoma bitno da predstavimo neka najosnovnija djela koja su štampana na bosanskom jeziku iz akide, pa ćemo vidjeti da imamo tomove i tomove knjiga napisani o imanskim šartima. Tako da ne možemo mi sada nešto preopširno govoriti o imanskim šartima, ali ono što je osnova, što bi trebao da poznaje svaki vjernik, mi ćemo pokušati, ako Bog da spomenemo u narednim časovima. Poznato je da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike bio sa svojim ashabima, kao što bilježi ima Muslim i drugi, pa je došao insan nepoznat, znači imao je izrastu crnu kosu, izrastu bijelu odjeću, došao je kod Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, pitao ga šta je to islam, pa mu je Allahu poslanik odgovorio šta je islam, pa ga je pitao šta je to iman, pa mu je Allahu poslanik odgovorio iman je da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike,
da vjeruješ u odredbu sudnjeg dana, da vjeruješ u odredbu i da vjeruješ u sudnji dan. To su šest imanskih šarta koji ćemo mi, ako Bog da, bi iznillahi u narednom periodu i narednim časovima komentarisati, vjerovanju Allaha, vjerovanju u meleke, vjerovanju u poslanike, vjerovanje u knjige, vjerovanje u odredbu kader i vjerovanje u sudnji dan. Prije nego počnemo konkretno govoriti i komentarisati šta bi čovjek vjernik trebao da zna i da vjeruje u pogledu svih ovih šest temelja koji smo mi, inšal bizna, trebali da naučimo već u Mejtefu, ali velik broj nas nije prošao kroz Mejtef, pa je ovo prilika da se podučimo osnovnim stvarima kojim trebao da vjeruje insan. Na samom početku, za večeras, inšallah, progovorit ćemo nekoliko stvari koje ukazuju na bitnost akide, na bitnost samog monoteizma, na bitnost tauhida. Govorit ćemo o osobenostima akide, islamskog vjerovanja, i govorit ćemo o osobenostima nosioca akide. Kada je u pitanju osobenost akide i osobenost nosioca akide, račemo po knjizi od poznatog šeha Muhameda Ibrahima el-Hameda, Akidatu ehli sunneti vel džema'a mefhumuha hasaisuha hasaisu ehliha, islamska akida ehli sunneti vel džema'ata, njeno ispravno poimanje, njene osobenosti i osobenosti njenih nositelja. Kada je u pitanju bitnost, odnosno faktori koji ukazuju na bitnost akideta, vjerovanja, spomenut ćemo nekoliko faktora koji ukazuju na bitnost tog pitanja. Prva stvar, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je ljude da robuju uzvišenom Allahu tebarek wa ta'ala, a nemoguće je robovati Allahu subhanahu wa ta'ala osim sa ispravnim poimanjem pitanja, vjerovanja, odnosno te et-tauhida. Smatrati uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da je on jedini koji je stvorio zemlju i nebesa, da on jedini taj koji upravlja zemljom i nebesima, da je on jedini koji zaslužuje da se samo njemu čini ibadet i da je on taj koji ima savršena imena i svojstva. To je znači najrezimiranije kazano šta je to tauhid, šta je to ispravno vjerovanje u pogledu vjerovanja u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je uzvišen je Allah stvorio ljude da robuju Allahu, a nemoguće je robovati uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala osim ispravnim shvatanjem šta je to tauhid, šta je to znači monoteizam. Nakon toga, druga stvar, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvara ljude u prirodnoj vjeri islamu. Kada se čovjek znači rodi, on je rođen u prirodnoj vjeri. Jer je uzvišeni Allah taj koji stvorio čovjeka, a vidjet ćemo poslije, Allah subhanahu wa ta'ala uzeo je od naših duša, uzeo je mithaq, uzeo je ugovor da će robovati uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, pa se ljudi rađaju sa tom prirodnom vjerom da vjeruju u Allaha. Vi ćete i vidjeti na kraju krajeva i ljudi nevjernici koji ne vjeruju u Allaha, kada im se nešto desi, pokazuju u nebo, pokazuju u nebesa, kao pokazuju u gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, pa je to nešto čime se čovjek rađa. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, svako dijete se rađa u prirodnoj vjeri, rađa se u islamu. Islam je vjera u koju su pozivali svi poslanici. Ja znam da je možda nekim ljudima koji nisu muslimani ovo teška teza, ali definitivno jedan je gospodar zemlje i nebesa, svi poslanici su slati od istog gospodara i svi poslanici su pozivali istom gospodaru i svi poslanici su bili iste vjere, definitivno svi poslanici su pozivali islamu. Isto tako, pozivanje Allahu u ispravno vjerovanje i monoteizam, to je bila glavna i osnovna zadaća zbog koje uzvišeni Allah tebarek ve taala slao sve poslanike. Znači, mi ćemo, ako Bog da, kada budemo govorili o ispravnom vjerovanju u pogledu monoteizma, tauhida, vidjet ćemo da čak Kurejšije, kojima je poslat Muhammed alejselatu ve selam, oni su tvrdili da je uzvišeni Allah gospodar zemlje i nebesa i oni su vjerovali da ima uzvišeni Allah. Mi danas imamo znači nešto što je dalje od onoga na čemu su bile Kurejšije kada im je Božji poslanik poslan da ih pozove u islam. Mi danas imamo ljude koji kažu nema Boga. Oni su u to vrijeme, kao što nam Kur'an to više puta potvrđuje, ako ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, oni će reći Allah. U Kur'anu uzvišeni Allah navodi, znači kaže, ako upitaš mušrike, nevjernike, ko je stvorio zemlju i nebesa, oni će reći Allah. Pa znači,
Nije dovoljno da čovjek vjeruje samo da je Allah stvoritelj zemlje i nebesa i da time bude mu'min. Ne, znači čovjek treba da smatra i da po tome živi, da samo uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zaslužuje da se njemu ibadeti čini, pa su poslanici slati prvenstveno sa tom zadaćom. Da ljude pozovu, da robuju uzvišenom Allahu, da njemu ibadete čini. A znači poslanici su skoro pa najmanje pažnje posvećivali tome da ljudima pokažu i dokažu da postoji Bog i da je on stvorio zemlju i nebesa. Već prvenstveno su slati, i to je bitnost akideta, to je bitnost tauhida, da su znači poslanici slati zbog toga da ljude pozovu da robuju uzvišenom Allahu tebaraka wa ta'ala. Isto tako kaže uzvišeni Allah: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi ennehu la ilaha illa ana fa'budun." Mi nismo poslali niti jednog poslanika prije tebe, a da mu nismo objavili nema Boga osim Allaha i samo njemu robujte. Isto tako, bitnost akide i tevhida jeste da su nebeske knjige objavljivane zbog toga prvenstveno da se ljudima pojasni ko je njihov gospodar i kakve su njihove obaveze prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako, ispravno vjerovanje, naše vjerovanje u pogledu Allaha subhanahu wa ta'ala je prva stvar koju treba ljudima govoriti i pozivati ih. Mi živimo u podneblju gdje ljudi, hvala Allahu dželešanuhu, vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala, ali imaju određeni neispravnih ubjeđenja u svom vjerovanju. Pa znači mi nekada i, hajde da kažemo, i možemo kazati, ne posvećujemo toliko pažnje da ljude pozovemo u to, znači jer ljudi u to vjeruju, ali imaju određena pogrešna ubjeđenja koja treba ispravljati. Ali prva i najveća zadaća jeste da ljudima se pojasni ko je njihov gospodar i ko je taj kome treba da robuju i kome da čine ibadete. Isto tako, kada je u pitanju ispravno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, tauhid, to je ono zbog čega su ljudi podijeljeni u vjernike i nevjernike. Ovdje treba pojasniti jednu tezu, a to je, nerijetko se dešava da ljudi kažu: kako vi za mene kažete da sam nevjernik, a ja vjerujem u Boga? Mi prvo kažemo, uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, šaljući Muhammed alaihi salatu wasalam, derogirao je prijethodne poslanice. To je prva stvar. Slanje Muhammeda alejhi salatu vesselam, znači izbačene su iz opticaja sve prethodne poslanice. Muhammed alejhi salatu vesselam kazao je u rodostojnim hadisima: neće niko čuti od ljudi, kršćana ili židova, za Muhammeda alejhi salatu vesselam, potom ne povjeruju njega, a da neće biti stanovnik vatri. Pa je znači obaveza svakom čovjeku da vjeruje onako kako od njega traži islam da vjeruje. Tada se za njega kaže vjernik. Kada mi nekom je kažemo da je nevjernik, ne kažemo mi ti ne vjeruješ da ima Bog. To o tome ne govorimo. Ne vjeruje čovjek onako kako treba da vjeruje po islamskom vjerovanju. Pa je znači zbog toga, zbog tauhida, zbog monoteizma, zbog ispravnog našeg vjerovanja prema Allahu subhanahu wa ta'ala, ljudi su se podijelili u vjernike i nevjernike. Samim tim se dijeli ljudi i njihov rezultat na ahiretu ovisi o tome. Isto tako, ispravno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, tauhid, je uvjet da bi djela bila primljena kod uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa čovjek koji ne vjeruje ispravno u Allaha subhanahu wa ta'ala može raditi djela radi nekog drugog, pa mu djela neće biti primljena. Ili može raditi radi Allaha, ali u svemu tome i pripisivati uzvišnom Allaha subhanahu wa ta'ala nekoga u svemu tome. Pa da bi djelo bilo primljeno, čovjek treba ispravno da spozna i da vjeruje u Allaha i da samo zbog njega čini djela. Isto tako, et-tauhid je Allahovo pravo kod njegovih robova ili obaveza robova prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu kada je Allahov poslanik pitao Muaz ibn Džebela: znaš li ti kakve su obaveze robova prema Allahu? Kakvo je pravo Allaha kod njegovih robova? Pa je kazao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: pravo Allaha ili obaveze robova prema Allahu jeste da
robuju Allahu i da mu ne pripisuju sudruga. Ako on ispuni tu obavezu, onda je obaveza Allahu tebareke ve teala prema njegovim robovima da ih uvede u džennet. Ali je prva i najveća obaveza robovima da vjeruju u Allaha i da njega samo smatraju gospodarom zemlje i nebesa, da njemu samo ibadete čini i da smatraju da on ima imena i svojstva u kojima mu niko sličan nije. Isto tako, ispravno vjerovanje, ispravna akida, et-tauhid, je razlogom brisanja grijeha. I najveće dobro djelo, ovo moramo zapamtiti, najveće dobro djelo koje čovjek može uraditi jeste ispravno vjerovanje. S druge strane, najveći grijeh koji čovjek može učiniti jeste širk, odnosno pripisivanje sudruga Allahu. Ovo je veoma bitan temelj koji ćemo mi, ako Bog da, sutra i preko sutra pojasniti. Najveće dobro djelo koje čovjek može uraditi jeste ispravno vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, a samo to ispravno vjerovanje treba da poluči rezultate pokornosti. A najveći grijeh koji ga Allah dželešanu neće nikome oprostiti ako umri, a nije se pokajao, jeste širk pripisivanja Allahu sudruga. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, da je rekao uzvišeni Allah, jebne Adem, o sine Ademov, inneke lev etejteni bi kurabil ardi hataja, o sine Ademov, kada bi ti meni došao sa grijesima koji su veliki kao zemlja, ali si mi došao, nisi mi pripisivao sudruga, ja bi ti došao sa isto toliko oprosta. Pa je najbitnija stvar u životu da čovjek ispravno vjeruje i da ne pripisuje Allahu subhanahu wa ta'ala sudruga. To je najveće dobro djelo koje može učiniti, a najveći grije koji čovjek može učiniti jeste širk, jeste staviti nekoga na razinu sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Isto tako, ispravno vjerovanje, tauhid, je razlog spuštanja blagoslova i bereketa na zemlji. Kada ljudi ispravno vjeruju, kada ispravno ljudi robuju Allahu subhanahu wa ta'ala, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala im otvora i riznice i nebesa i zemlje. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu lafatahna 'alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Da su stanovnici sela ispravno vjerovali i bojali se Allaha, wattaqu, da su ispravno vjerovali, da su Allah subhanahu wa ta'ala bojali u svakom životu, lafatahna 'alayhim barakat, mi bi im otvorili vrata blagoslova i beričeta zemlje i nebesa. Pa znači, insan koji hoće blagoslov, koji hoće beričet, koji nam je itekako danas najviše potreban, danas nam je itekako potreban blagoslov i beričet, oni koji hoće blagoslov i beričet, onda prvenstveno najbitniji način i metod postizanja blagoslova jeste ispravno vjerovanje. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا, da su stanovnici zemlje vjerovali, prvenstveno vjerovali i da su se bojali Boga, Allah subhanahu wa ta'ala, mi bi im otvorili riznice nebesa i zemlje. Isto tako, vjerovanje u Allah subhanahu wa ta'ala je prva stvar zbog koji će čovjek biti pitan u kaburu. A od našeg ispita i položenih računa u kaburu ovisi, jer je, kao što kažu islamski učenjaci, kabur je prva ahiretska stanica. I ko prođe dobro u kaburu, i dalje će mu biti dobro, a ko u kaburu ne prođe dobro, samo ono što dolazi poslije toga je gori i gori. Pa prvo pitanje koje će biti pitan čovjek u kaburu, men rabbuk, ko je tvoj gospodar? Kako si ti vjerovao u svoga gospodara? Jesi li ti ispravno vjerovao? Jesi li bio pokoran? I tako dalje. Pa prvo pitanje koje ćemo biti pitanje u kaburu, sve nam to ukazuje koliko je bitno da govorimo o akidi, da govorimo o ispravnom vjerovanju, da govorimo o tevhidu. Isto tako, ključ i uvjet ulaska u džennet jeste ispravno vjerovanje. Kaže uzvišeni Allah, innehu men yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar, a onaj ko bude Allahu pripisivao sudruga, faqad harrama Allahu alayhi al-janna, njemu je Allah haram učinio džennet, wa ma'wahu an-nar, njegovo prebivalište će biti vatra. Pa je znači ključ ulaska u džennet ispravno vjerovanje. Svakako, od stvari koje su veoma bitne na početku, nakon što smo vidjeli stvari koje ukazuju, a mnogo je više stvari, mnogo je drugih stvari koje ukazuju na bitnost akideta, bitnost tauhida,
Zašto studirati? Zašto sam ja evo večeras odabrao da treći naš predmet bude i akida? Imali smo znači fik zato što je to nešto praktično što nam treba svakodnevnom životu. Imali smo hadis da jednostavno u svome životu ojačamo tu našu vezu sa Božim poslanikom alejhi salatu vesselam u smislu naš odnos prema njegovim hadisima, naš odnos prema poslaniku i nakon toga uzeli smo jedno poglavlje praktično da vidimo da se upoznamo samo sa jednim poglavljem imama Buharije i njegovim vjerodostojnim sahihom. Pa nam je bitno u životu da imamo praktični dio islama, to je fiqh. Imamo naš odnos prema Božijem poslaniku i naše ispravno vjerovanje prema poslaniku i o tome smo govorili u prvom predavanju kada smo govorili o našim obvezama prema poslaniku i sada imamo treći znači predmet, možda i najbitniji predmet, svakako vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je to najbitnija znanost, to je najbitnija stvar koju čovjek može izučavati jer kažu islamski učenjaci, bitnost određene nauke se ogleda u tome šta se u toj nauci izučava. Pa kada kažemo vjerovanje u Allaha, ono prvenstveno govori o našem odnosu prema Allahu i našem vjerovanju prema Allahu. Pa je to najbitnija nauka jer u njoj učimo o uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i našem vjerovanju u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je to definitivno najbitnija nauka. Pa je veoma bitno da se u startu podučimo koliko je bitno da u našoj kući imamo nekoliko knjiga. Sutra ćemo inšala donijeti ovdje 30 knjiga iz akideta, da imamo knjige iz akide i da se podučimo ispravnom vjerovanju. To je najbitnija znanost koju čovjek treba da savlada. Isto tako, mi živimo u vremenu i prostoru, živimo 1400 godina od vremena Božijeg poslanika, ali salatu wasalam, živimo geografski veoma daleko od Mekke i Medine, gdje je, hajde kažemo, centar Islama, pa znači živimo 1600 godina. U tih 1600 godina kroz umet je prošlo mnogo, mnogo iskušenja, prošlo je mnogo ratova, u Islam je ušlo mnogo sekti koje su zagadile islamsko ispravno vjerovanje. Znači, pa, živimo 1400 godina daleko od poslanika, živimo geografski. Što se više čovjek odaljava od svoje matice, sve je veća mogućnost da u islam i islamsko vjerovanje uđe nešto što je neispravno. Tako da, danas imamo jednu veliku enciklopediju sekti koji se pripisuju islamu, a u tim sektama imate stvari koje su grozota kada je u pitanju vjerovanje. Pa je znači, veoma bitno da se govori o ispravnom vjerovanju kako bi se potisnula neispravna ubjeđenja. Koliko je stvari u našem narodu, u našim podnebljima koje su apsolutno neispravne, koje su u koliziji sa ispravnim vjerovanjem, od onih najsitniji, od toga da se ne smije čitati horoskop, od toga da mrtav čovjek u kaburu ne može ti pomoći nikako i ne može se njemu ibade činiti niti dova, niti mogu zvijezde utjecati na tvoj život, niti horoskop treba čitati i zabraniti, niti može neki sihriba znati gajbi budućnost i mnoge, mnoge druge stvari. Imamo mnogo pogrešnih ubjeđenja u našem podneblju, a te stvari se mogu samo popraviti ispravnim podučavanjem ljudi kako ljudi ispravno da vjeruju. Pa nam je ovaj predmet akida, znači prva stvar zašto nam je bitan, zato što govori o uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kada hoćete govoriti o nekoj znanosti, bitnost te znanosti jeste bitnost onoga što se u njoj izučava. Pa kada izučavamo znači nauku koja govori o uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i našoj obavezi vjerovanja uzvišenog Allaha, onda je to definitivno najbitnija znanost koja postoji na zemlji. Rekli smo isto tako da ovaj nam je predmet bitan da bi se ukazalo na pogrešna određena ubjeđenja koja su prisutna u našem podneblju. Isto tako da bi se čovjek zaštitio i sačuvao od najvećeg grijeha koji može počiniti. Pa smo mi rekli, najveće dobro djelo koje čovjek može uraditi jeste ispravno vjerovanje, tauhid. Najveći grijeh kojeg može počiniti je širk. Pa kada čovjek ispravno spozna tauhid, on se na taj način zaštitio od širka. Pa je veoma bitno govoriti o ispravnom vjerovanju kako bi se čovjek zaštitio od najvećeg grijeha. Nažalost, i moramo konstatirati, makar to nekome i ne bilo drago, da u našem podneblju imate ljudi koji za sebe tvrde da su muslimani, a možda u svom životu imaju mnogo dijela koja njihovog počinioca izvode iz vjere. Mi ćemo govoriti sutra i o toj tematici da u islamu
čovjek može izići iz vjere. Imaju dijela koja ako uradiš, izlaziš iz vjere. Nažalost, takvih dijela kod nas ima mnogo. Mi smo govorili, kada smo jednom govorili o tekfiru, da ne mora značiti ako insan uradi određeno dijelo koji izvodi iz vjere, da je on automatski postao nevjernik. Ali je opasno. Pa znači, ispravnim vjerovanjem čovjek će naučiti šta je ispravno, a na taj način će se zaštititi od onoga što će izvodi iz vjere i zaštitit će se od najvećeg grijeha, zaštitit će se od širka. Isto tako, čovjek će ispravnim vjerovanjem povećati bogobojaznost, strah od Allaha. Kada čovjek ispravno vjeruje, kada ispravno spozna svoga gospodara, to će definitivno povećati njegov strah od uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako, ispravnim vjerovanjem čovjek se čuva od nejasnoća. Danas imate dosta nejasnoća koji su takozvani šubuhat, gdje se jednostavno ljudima koji ispravno vjeruju pokušavaju im se potkopati temelji. A što je to tako? A zašto vi vjerujete tako? Može li se u današnjem 21. stoljeću vjerovati tako? Zar Islam je za Evropu, a nije samo za Arape i tako dalje? Znači, šubhe, nejasnoće. Pa ispravnim vjerovanjem čovjek se čuva od šubhata, odnosno nejasni i sumljivi stvari. Isto tako, bitnost ove teme jeste da se izgovaranjem riječi la ilaha illallah, to su riječi tauhida, to su riječi monoteizma, to su riječi ispravnog vjerovanja, tim riječima se ulazi u islam. Na kraju krajeva čovjek sa tim riječima i završava dunjalučki život, onaj kome zadnje riječi budu la ilaha illallah ući će u džennet. Pa je znači čovjekov početak sa la ilaha illallah i njegov završetak je sa la ilaha illallah. Definitivno to ukazuje na bitnost ove tematike. Isto tako, ispravnim vjerovanjem, ispravnom akidom, čovjek se oslobađa straha od ljudi i robovanja ljudima. Čovjek koji ispravno vjeruje, on robuje Allahu. Spoznao je njegovu veličinu i spoznao je slabost ljudi koji okružuju insana. Samim tim sebe je oslobodio od robovanja ljudima u bilo kojem smislu. Pa znači, ispravnim vjerovanjem čovjek se vezuje samo za Allaha tebareke ve taala, svata slabost ljudi koji ga okružuju i izdiže se iznad toga da robuje bilo kome osim Allahu. Zato je bilo onih ljudi koji kada bi slali kao predstavnike za slavnike Islama, kaže, čemu vi pozivate ljude? Pozivamo, kaže, ljude da iziđu iz robstva ljudima u robstvo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pozivamo ljude da iziđu iz robstva ljudima u robstvo uzvišenom Allahu tebarake wa ta'ala. I svakako, učenje akide je razlog da čovjek bude sretan na dunjaluku prije ahireta. Onaj insan koji ispravno vjeruje, vjeruje da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar zemlje i nebesa, da se ne može ništa desiti osim njegovom odredbom, da je on taj kome se čine ibadeti, da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala taj koji ima savršena imena i svojstva, to čovjeka čini sretnim i zadovoljnim. Pa je veoma bitno znači studirati i govoriti o akidi. Svakako, s druge strane, kada zapostavimo govor o akidi, kao što je nažalost u velikoj mjeri kod nas bilo zapostavljeno, znači i do tog nekog perioda rata, pa poslije rata, pa možda i dan danas slabo se govori o akidi i vjerovanju, samim tim dolazi do momenta da ljudi žive teškim životom. Jer čovjek ako znači spozna Allaha, ispravno vjeruje, živi sretno makar bio i siromašan, makar bio u iskušenjima. S druge strane, čovjek ako neispravno vjeruje, on živi teškim životom makar bio i bogat i možda bio, hajde da kažemo, na izgled i sretan. Isto tako, u društvu se pojavljuju grijesi, nepravda, pojavljuje se sujevjerje, pojavljuju se pogrešna ubjeđenja koja ljudima otežavaju život onog momenta kada zapostavi izučavanje ispravnog vjerovanja. Isto tako, pojavljuje se mržnja među ljudima. Kada ljudi neispravno vjeruju, pojavljuje se mržnja među ljudima. I za kraj, možemo reći da smo to već ispomenuli, neispravno vjerovanje uzrokuje da se među ljudima pojavljuju se neispravna ubjeđenja koja na kraju krajeva u datom momentu se krši i sa čovjekovim razumom.
To su, braćo moje dragi, cijenje sestre, određene stvari koji su po meni veoma bitno da ih čovjek poznaje prije nego što počne studirati i učiti akidu, faktori koji ukazuju na bitnost akide. Nakon toga, islamsko vjerovanje akida ima svoje osobenosti koje bi čovjek vjernik musliman trebao da zna. Ima samo vjerovanje, ima osobenosti, a i nositelji istine imaju svoje osobenosti. Ovo nam je veoma bitno da prije nego što uđemo u govor o akidi, da ovo shvatimo, da shvatimo osobenosti akide i da shvatimo osobenosti nositelja ispravnog vjerovanja, da se možemo preispitati. Vidjet ćemo da li je naša akida i naše vjerovanje zasnovano na ovim osobenostima i da li mi pri sebi imamo one osobine koje su spomenute u ovoj knjizi kao osobine ljudi koji imaju ispravno vjerovanje. Vidjet ćemo koliko smo mi daleko sa svojim vjerovanjem od osobenosti ispravnog vjerovanja i koliko smo još dalje od osobenosti koje krase ljude koji ispravno vjeruju. Prva stvar, jedna od glavnih osobenosti islamskog vjerovanja jeste čistoća ili ispravnost njenih izvora. Znači, islam, u osnovi generalno islam je sazdan na dva velika temelja, to je Kur'an i sunnet. Isto tako i akida, islamsko vjerovanje zasnova je na Kur'anu i sunnetu. Zato ćete vidjeti da određene sekte kada se pojavi, pojave se iz razloga što su odstupile od toga. Ne uzimaju svoje vjerovanje, ne uzimaju svoju akidu niti iz Kur'ana, niti iz sunneta, niti to razumiju onako kako su to razumjele prve generacije. Pa je veoma bitno da znamo da je izvor akide ispravnog vjerovanja, pogotovo kada znamo da je u pitanju akida stvari koje su gajb, nevidljivi, ne mogu se dokučiti osim izvorom Kur'ana i sunneta. Naš razum, iako ga islam poštuje, ograničen je. Ne može dokučiti mnogo toga, možemo to spoznati samo objavom Kur'ana i sunneta. Pa je prva odlika, znači, islamskog vjerovanja, što su izvori naših vjerovanja Kur'an i sunnet sa ispravnim razumijevanjem kuransko-hadijskih argumenata od strane prvih generacija. Druga stvar jeste enha taqumu ala taslimi lillahi walir rasuli, akida islamska je zasnovana na pokornosti Allahu tebareke ve taala i njegovom poslaniku. Rekli smo, znači, pitanje akide je pitanje gajba, nešto što mi ne vidimo. Jedino što čovjeku preostaje i zato se zove vjerovanje. Ja vjerujem u sudnji dan. Ja vjerujem u meleke, ja vjerujem u objave, ja vjerujem u kader, ja vjerujem u Allaha. Pa je, znači, akida islamska zasnovana na pokornosti, na prihvatanju. Nakon što se određena stvar potvrdi sa ispravnim temeljima i ispravnim izvorima Kur'ana i sunneta, ostaje nama samo da čovjek kaže amen tu billah, ja vjerujem u Allaha, ja vjerujem u meleke, ja vjerujem u sudnji dan, ja vjerujem da ima džennet, ja vjerujem da ima džehennem. Zato Allah dželešanu odmah na početku Kur'ana, kada govori o vjernicima, kako ih opisuje, alladhina yu'minuna bil gajb. Odmah prva stranica u suri Al-Baqara, onaj poznati kod nas Elif La Mim, alladhina yu'minuna bil gajb, oni koji vjeruju u gajb, vjeruju u nevidljivo. To je razlika između vjernika i nevjernika. Nevjernika je, gdje je Allah? Niko nije vidio Allaha. Kakav sudnji dan? Ko je se otuda vratio? Kakav kabur? I tako dalje. Vjernik, shodno onome što je potvrđeno Kur'anu i sunnetu, on je vjernik jer vjeruje u to. Isto tako, od odlika akide islamskog vjerovanja jeste da ona se podudara sa ispravnom fitrom i sa ispravnim razumom. Vi ćete nekada vidjeti u određenim i religijama i određenim sektama da ljudi u neke stvari vjeruju koje jednostavno razum odbija da prihvati. Dok kada vidite islamsko vjerovanje, vidjet ćete, znači, da nema kolizije između islamskog vjerovanja i onoga čime, znači, ono što potvrđuje ispravan razum. Isto tako, broj 4, ja ću neki od ovih tačaka preskočiti, neke ću rezimirati, ali nam je bitno da shvatimo kakve su odlike islamskog vjerovanja.
islamsko vjerovanje doseže do Muhammeda alejhi salatu vesselam sa lancem prenosilaca i doseže do prvih generacija koje su najbolje shvatile sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, pa je to glavna odlika islamskog vjerovanja. Vi imate drugih religija ili imate sekti kako u islamu, tako i mimo islama, koji jednostavno njihova akida, njihovo vjerovanje je kratko, dok naše vjerovanje je doseže skroz do Muhammeda alejhi salatu vesselam, do njegovih ashaba, kako su oni vjerovali, kako su oni shvatali hadise koji govori o, znači, u poglavlju akideta. Naša akida, njena osobenost jeste da ima, znači, skroj lanac prenosilaca do Muhammeda alejhi salatu vesselam. Isto tako, od osobenosti akide jeste i da je ona jednostavna i lahka. Da je jednostavna i lahka, pa evo ovdje nam autor navodi primjer ovog Džibrilovog hadisa. Jednostavno, Džibril alejhi salatu vesselam je došao Božijem poslaniku, pita ga šta je tu islam, to je islam. Šta je iman? Da vjeruješ u Allaha, da vjeruješ u meleke, da vjeruješ u poslanike, da vjeruješ u knjige, da vjeruješ u sudnji dan i da vjeruješ u kader. Znači, jednostavno, znači, akida jednostavna. Isto tako, islamska akida je od njenih osobenosti jeste da u njoj nema kontradiktornosti, da nema zapetljanosti, da imate, znači, uz dužno poštovanje, ne želimo nikoga da vrijeđamo, ali vi dođete kod kršćana i pitate ih trojstvo. De nam pojasnite sad troje, šta je jedno u troje, troje u jedno, jednostavno ja nikad nisam čuo da je neko pojasnio šta je trojstvo. Dok u islamu su sve stvari jasne, bez ikakve zapetljancije, bez ikakve, znači, kontradiktornosti. Pa znači stvari su jasne, precizirane, bez ikakve kontradiktornosti i kolizija. Isto tako, od osobenosti islamskog vjerovanja jeste i to što je islamsko vjerovanje sveobuhvatno, odgovara svakom vremenu i odgovara svakom podneblju. Znači, neispravno je kada vam dođe čovjek kaže, pa ovo, mi živimo u 21. stoljeću, ne može čovjek danas biti musliman kao što se može biti u Arabiji, kao što se moglo biti prije 1400 godina. Pa su to neispravne riječi, time se udara na ispravnost vjeri, udara se na samog Božijeg poslanika, udara se na ispravnost poslanice i mnogo stvari. Islam, Muhammed alejhi salatu vesselam, njegova je poslanica za cijelo čovječanstvo do sudnjega dana. To moramo vjerovati. Muhammed alejhi salatu vesselam poslan je cijelom čovječanstvu i poslan je svim ljudima do sudnjega dana. Tako da i islamsko vjerovanje, ono je adekvatno za Ameriku i za Europu i za arapski svijet i za Afriku i za Australiju i za Eskime, za sve ljude odgovarajući, za sve sfere njihovog života, za svako vrijeme i za svaku podneblje. Isto tako, od osobenosti islamske akide i vjerovanja jeste njena čvrstoća i njen kontinuitet. Vi kada pogledate kroz šta sve je prolazio islamski umet i kroz šta sve prolazi i dan danas, kakvi su ratovi bili, koliko uleme je ubijano i sve, ali i dalje ostaje akida, ispravno vjerovanje, prenosi se s koljena na koljeno, knjige su o tome napisane, na kraju krajeva Kur'an i Sunnet su najveći izvori islamske akide. Pa je, znači, uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala taj koji čuvajući vjeru, čuvajući izvore vjere Kur'an i Sunnet, samim tim je sačuvana i islamska akida, islamsko vjerovanje. Isto tako, moramo ovdje shvatiti jednu stvar, a to je, neke ćemo stvari spomenuti koji su potpuno u koliziji sa onim na čemu su danas muslimani. Pa će ti neko se možda i zapitati kako to ispravno vjerovanje, a pogledaj danas muslimana. To jeste jedan od ciljeva ovih predavanja, da pojasnimo da praksa muslimana nije islam. Ovo moramo zapamtiti jednom za svagda. Danas kada mi kažemo ispravna akida je razlog pobjedi, razlog uzdizanja ummeta, mi kažemo pogledaj u kakvom halu je ummet. Bravo! Ummet je u tom halu i stanju zato što je baš zapostavio akidu, zato što se vezuju za medjite, vezuju se za turbeta, vezuju se za mačke, vezuju se za horoskope, vezuju se za to. Pa je akida ispravno vjerovanje, kada čovjek vjeruje u Allaha tebarek ve taala, da je gospodar zemlje i nebesa, da se ne može na zemlji desiti ništa osim njegovom odredbom, da je on taj kome se robuje, ne robuje se nikom na planeti osim njemu,
To čovjeka čini da zaslužuje pobjedu, da ga uzvišeni Allah uzdigne. Pa je veoma bitno da shvatimo, praksa muslimana je jedno, islam je nešto drugo. Koliko se muslimani budu prakticirali i držali islama, toliko će Allah te barek vatala i uzdignuti. Pa je žalosno što Evropljani kažu, drago mi da sam upoznao islam prije nego sam upoznao muslimane. Jer da sam upoznao muslimane prije islama kroz knjige, ne bi nikad islam primio. Pa je islam ono što je u izvorima Kur'ana i sunneta. Šta muslimani radi? Ono što se sada međusobno ubijaju u velikom broju arapskih zemalja, što Arapi i muslimani imaju širk kojeg čine obilazeći oko kaburova, doveći mejitima i tako dalje, čineći mnoga druga zabranjena djela u islamu, to nema sa islamom ništa. Ispravno vjerovanje na kojem je bio Muhammed alejhi salatu vesselam, na kojem su bili njegovi ashabi, neminovno vodi ka tome da uzvišeni Allah uzdigne takav narod. Kaže Allahu poslaniku u vjerodostojnom hadisu: "Inna Allaha yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin." Allahovom knjigom uzdiže jedan narod. Onaj narod koji živi po Kur'anu i vjeruje po Kur'anu i praktikuje Kur'an, njega će Kur'an uzdignuti. Drugi narod koji ostavi Kur'an, kao što smo ga mi ostavili, niti ga učimo, niti vjerujemo po Kur'anu, niti znamo arapski, niti znamo tefsir, niti znamo ispravno vjerovanje, neminovno nas čeka poniženje. Isto tako, ispravna akida je jedino nešto na čemu se ljudi mogu okupiti i ono što ih može ujediniti. Vi pogledajte danas islamski ummet, karte, nacionalizam, neispravno vjerovanje i svi kažu hajde da se okupimo na onome na čemu smo mi. Nemoguće je da se ummet okupi osim na onome na čemu je bio Muhammed alejhi salatu vesselam i na čemu je bio Kur'an i na čemu su bili ashabi Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Sve dok muslimani ne shvate to da se ne mogu okupiti ni pod kakvom drugom džahilijetskom zastavom osim pod zastavom la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, pod zastavom ispravnog vjerovanja na onome na čemu je bio Muhammed alejhi salat, ono čemu nas poziva Kur'an, sve dok bude nacionalizam stariji od islama, nikada se u životu neće okupiti. Sve dok nam bude nešto drugo starije od islama, od akide, od vjerovanja, nikada se nećemo okupiti. Jedino što nas može okupiti, jedino što nas može ujediniti, jeste islam, jeste ispravno vjerovanje. Kaže Allah Đelešanu Božijem poslaniku, da si ti poslaniće utrošio sve što je na zemlji, ne bi ih mogao ujediniti. Walakin Allah alefe bi, Allah je taj koji je među njima dao milost i koji ih je ujedinio. Pa i danas ummet ne može ujediniti ništa osim ispravno vjerovanje. Isto tako, ispravno vjerovanje čovjeku daje psihološku rasterećenost. Čovjek kada ispravno vjeruje, on je time, znači, psihički odmoran. On zna da robuje uzvišom Allahu tebareke ve taala. On zna ako ga nešto zadesi, nije ga moglo mimoići. On zna ako ga nešto mimoiđi, nije ga moglo zadesiti. On vjeruje u kader, on vjeruje u sudnji dan, on vjeruje u meleke. On kada ide, kada se ponaša, zna da meleki sve zapisuju. On zna da ga uzvišeni Allah vidi. On zna da uzvišeni Allah upravlja zemljom i nebesima. I to mu daje psihičku šta? Sigurnost, zadovoljstvo. Za razliku od insana koji vjeruju u mačke, u kašike, u tisova drva, vjeruju u horoskope, ti su ljudi, znači, nesigurni, psihički nestabilni. Isto tako, veoma bitna stvar, nerijetko nam se dešava da imamo mladinaca koji inako malo ufati upala imana pa kažu mi ispravno vjerujemo, ali nemojte gledati u naše ponašanje, mi ne možemo ostaviti neke loše navike, mi imate ljudi duhani, imate ljudi varaju, imate ljudi lažu, ali kaže ispravna mi je akida. To vam je neispravna teorija. Ispravna akida mora ostaviti traga na čovjekovo ponašanje. Ako čovjek ispravno vjeruje u Allaha, ispravno vjeruje u sudnji dan, ispravno vjeruje da će polagati račune na sudnjem danu, onda će se to
neminovno odrasti na njegove postupke. Već je to samo zamka u koju su nažalost pali neki naši današnji mladinci koji su napuhani, pa oni kao shvatili su temelje vjere, a ti temelji vjere se nigdje ne odražavaju na njihove postupke. Nigdje ne radi ništa za vjeru, njihovi postupci prema majici, prema ocu, prema supruzi, prema djeci, prema rodbini, prema dajijama, prema ulemi, katastrofa. Ali, kaže, shvatio sam ispravno vjerovanje. Ispravno vjerovanje mora ostaviti traga na čovjeka. Čovjek nije nepogrešiv, sigurno će čovjek pogriješiti, ali kada čovjek ispravno vjeruje u Allaha, to se mora odrasti na njegov ahlak i to je govor islamskih učenjaka. 18. točka. Yu'athiru ala suluki wal akhlaqi wal muamalat, aqida ostavlja traga na čovjekov ahlak, na njegovo ponašanje i na njegovo ophođenje prema drugim ljudima. Pa kada vidite čovjeka čije ponašanje je katastrofa prema svim ljudima koji ga okružuju i kaže ja ispravno vjerujem, znajte da je to kontradiktornost. Ispravno vjerovanje mora polučiti i ostaviti traga na čovjekovo ponašanje. I zadnja stvar, inšala, time ćemo i završiti, pa ćemo, ako Bog da, u sljedećem predavanju i nastaviti osobenosti akide, jeste ispravna akida, baš u ovom kontekstu, ispravna akida čovjeku daje snage da ustraje, da bude ozbiljan. Kada vidite čovjeka da ispravno vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala, vidite da je čovjek ozbiljan svojim postupcima, da radi za Allah subhanahu wa ta'ala vjeru, pridržaje se suneta Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, poštuje druge ljude, ujedinjava ljude i tako dalje. To su pokazatelji, znači, da čovjek ispravno vjeruje. Ta ispravna akida, ispravno vjerovanje daje mu snage da ustraje na pravom putu. Mi ćemo se ovdje, inšallah, kratko zaustaviti, nekih 5-10 minuta. Nakon toga, ako Bog da, vraćamo se, govorimo o osobenostima akide, govorimo o osobenostima sljedbenika ispravne akide. Nakon toga, ako Bog da, počinjemo sa komentarom 6 imanskih šarta. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك